za sastanak vijeća za nacionalnu sigurnost, onda je to bilo trenutkom Putinove agresije na Ukrajinu u veljači 2022. koja je promijenila sve. Globalno upravljanje, načela međunarodnog poretka, međunarodno pravo, izazvala nestabilnost, izazvala ekonomske posljedice, energetske posljedice, socijalne posljedice, inflatorne pritiske. Ako neko samo ovako lakonski na takvu situaciju odmahne ne treba, što ćemo se nakon toga sastaviti? To je bit. Tu je početak i kraj svega. Ovo što se tiče ovih, kako se zove, ureda i svega ostaloga, to je otprilike kao na tragu povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa. Znači, prošli tjedan je to bila tema ako je HDZ, danas to nije tema. Kako nije niko prijavio nešto. Razumijete? Zemlja u medijsko-komunikacijskom prostoru ekstremnih dvostrukih standarda. To je poanta. Sad mi valjda moramo dobiti 20 puta pa da se to kaže. To je bit ovoga što govorim, ja?